Gdje ste, dragi prijatelji? Gdje ste večeras kada krenusmo na put koji nema kraja? Na put koji sobom nosi beskrajne iskre radosti. U obruču sunca, u snu mjesečine i svute kod mene oko svjetlostima. Shine bright like a diamond. Fun light in a beautiful sea. I choose to be happy. Nemoj da me rastužuješ i nemoj da zbog tebe plačem. Ljubav ponekad nije dovoljna i put je trnovit. Ne znam zašto, ali nastavi da me zasmijavaš. Hajde da poletimo. Come and take a walk on our side. Let me kiss your heart in a pouring rain. You shouted I, but I can't hear a word. Niko nikada neće razumjeti koliko to boli. Osjećaš se beznadežno, kao da te ništa ne može spasiti. Svaki umjetnik ponosno stupa u svoju umjetnost. Svaki umjetnik će uvijek reći da je umjetnost sila koja je promijenila njegov život. Život je privilegija koja se ne smije ispustiti. Sam lijep. To želim da čujem, Maco. Dakle, moramo da naučimo sljedeću lekciju. Dragi ljudi, bavite se isključivo sobom. Gledajte u svoju baštu, nikakvu tuđu. Ispunjavajte svoje misije, svoje ciljeve. Trudite se da budete uspješni. Plešite, smijte se, budite zabavni. I slobodno na tom životnom putu. Budite i pomalo nestašni ako treba, dragi moji. She got a body like an hourglass, but I can give it to you all the time. Your bitches on my payroll, I get that money like my name was Sunny, but I don't ever share that. Now we cost more than your Ford, but I'm flipping out chinchilla, coach, I'm finna go gorilla. Ona je moj heroj. Ona je moja snaga. Ona je moj izvor nepresušne ljubavi. Ona se zove Zdenka. Ona je moja mamuška. Hvala ti. Volite tvoj sin.